najpopularnijem dječjem šovu u Hrvatskoj od danas više ništa neće biti isto. Crveni stolci neće se ni dizati ni spuštati. Žiri će hipnotizirano gledati u natjecatelje koji će se boriti u duelima. Srećom, atmosfera među žirijem nikad nije bila bolja. Jako se zabavljamo i strašno smo dobri, zezamo se i onda vidim svakom na licu, svako udahne i zna da zapravo će nam biti teško do kraja večeri. Da nije tako dobra atmosfera među žirijem, mislim da bi se posvadili sad kad smo trebali donesti ove teške odluke. To su sad nijanse, to je već šta ko voli slušati. Kako im je, najbolje zna prošlogodišnja pobjednica Mija Negovetić koja se prije samo nekoliko mjeseci nalazila u njihovim cipelama. Svako treba imati samopouzdanja u sebe zbog toga što ne treba naravno pretjerivati s time, ali treba imati taj osjećaj gdje te to motivira da ti jednostavno izađeš na pozornicu i da razmišljaš šta god bilo, ja sam došao ovdje i dogurao sam najdalje što sam mogao i napravio sam jako veliko postignuće u svom životu. Dobre savjete natjecatelji iz tjedna u tjedan dobivaju i od žirija. Ponekad su to i kritike. Obično to bude neka konstruktivna, dobra kritika, njima jako dobro dođe i baš svaki put osjetimo kako su usvojili te kritike. U ovoj drugoj fazi natjecanja ostala je polovica natjecatelja, točno 30 mališana, pa i žiri stvara svoju sliku o svakom natjecatelju. No svi su toliko dobri da je teško imati favorita. Pa mi se učini da je to Karla, pa onda iziđe Sara, pa onda se rasplačem na Saru. Mislim, stvari se totalno mijenjaju, znači jedino Luka ima definitivno miljenika. Tko je Lukin miljenik naravno nećemo otkriti. Pratite Zvijezdice svaki četvrtak i petak i doznajte sami. Prve duele gledajte već večeras u 20:10 na RTL-u.